Sve vas srdečno pozdravljam, kao što sam najavio pozivu za tiskovnu konferenciju, riječ je o deklaraciji o Ukrajini. Prvo moram naglasiti da mi je drago da nakon puno premišljanja je danas predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković najavio da će uskoro ta deklaracija, čiji sam draft pripremio prije točno mjesec dana, konačno vidjeti svjetlo dana. Malo neodlučnosti, ali nije kasno i drago mi je da je evo dao nalog Odboru za vanjsku politiku da pripremi konačni prijedlog deklaracije o Ukrajini. Ideja koja mi je pala na pamet, a zapravo iznimno je iz današnjeg konteksta, iz današnjeg događanja važna, da se da jedna puna podrška ukrajinskom narodu, odnosno ukrajinskoj državi. Deklaracija je zapravo iznimno kratka i kaže sljedeće: ovom deklaracijom Republika Hrvatska u okviru Europske unije i NATO saveza namjerava i dalje pružati punu podršku Ukrajini protiv bilo kakvih destabilizirajućih akcija koje bi ugrozile njezin suverenitet ili teritorijalni integritet. Ovim putem još jednom potvrđujemo našu nedvosmislenu potporu suverenitetu i teritorijalnoj cjelovitosti Ukrajine unutar njezinih međunarodno priznatih granica. Ovdje još moram jednu stvar primijetiti. Jučer kada sam jedini govorio u Hrvatskom saboru o situaciji u Ukrajini, to nije bilo prvi put, Peđa Grbin kao šef jedne od najsnažnijih oporbenih stranaka se ismijavao. Danas je okrenuo ploču. Jučer sam s ovog mjesta govorio o tome da se bavimo trivialnim stvarima, kao što je neka sredstva koja su dana nekoj automehaničarskoj radionici, a ne govorimo o najvećoj krizi koja danas potresa čitav svijet. I na posljedku, volio bih čuti što danas misli i govori predsjednik Milanović. Je li on ima i dalje stav koji odgovara Putinu? Hoće li ga i u buduće ruski mediji prenositi kao što su ga prenosili pre nekoliko tjedana? Tek danas iz današnjeg konteksta, iz današnjeg događanja, iz današnje nedopustive agresije možemo vidjeti svu izgubljenost i jad izjava našeg predsjednika Milanovića koji se s razlogom sakrio u mišju rupu i nema ga čuti ni vidjeti. Dakle, deklaraciju, konačni sadržaj deklaracije definirat će Odbor za vanjsku politiku. Danas je nalog odboru dao predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković. Ja se nadam da ćemo mi možda već sutra, možda i danas, imati konačan tekst deklaracije prema ovome draftu i nadam se da ćemo u Hrvatskom saboru imati konsenzus. Iako, evo ga, drago mi je da je gospodin Grbin nakon jučerašnjih smijavanja ipak promijenio stav malo o situaciji na istoku Europe, ali evo, prije bojim se za ekipu iz Mosta kojim su ovo trivialne stvari, oni se bave lijekom za konje, ili ekipa iz Možemo ili Radničke fronte, kako će oni imati stav prema ovoj iznimno važnoj situaciji na istoku Europe. Što se tiče predsjednika Republike, ja ću reći, nažalost, naš predsjednik Republike ima jedan stav koji se sviđa Vladimiru Putinu. Tako da u tom kontekstu i kontekstu našeg saveza, znači članstva u NATO savezu, ja bih najviše volio kad bi se predsjednik Republike u ovom slučaju mogao i preskočiti. Jer njegovi stavovi se sviđaju Vladimiru Putinu, koji je upravo jutros naredio svojim snagama da okupiraju Ukrajinu. Dakle, jutros ljudi ginu. A Vladimiru Putinu se sviđa ono što Zoran Milanović govori. I to je loše, to je jako loše.